obilaze ću brojne objekte, brojne projekte koji se financiraju iz Fonda solidarnosti, nastojimo kroz suradnju sa svim krajnjim korisnicima te radove ubrzati, pojednostavniti moguće procedure. Zbog toga i jesmo ušli sa novim zakonom kako bismo taj rok koji je za 22 tjedna ističe, doista i dohvatili. Nije to jednostavno, ali evo, nastojimo i obilaskom ovih radova, gradilišta i sami se uvjeriti u kakvoj su fazi pojedini projekti. Na nekima smo manje, na nekima više zadovoljni, ali zbog toga jesmo ugovorili puno veći iznos i puno veći broj projekata nego što bi proizašlo iz osiguranih sredstava iz Fonda solidarnosti, računajući da na nekim projektima ćemo biti uspješni, na nekim manje uspješni, a da će onda jedna sredina između onih koji su brži i onih koji su sporiji moći u potpunosti realizirati sredstva i s Fonda solidarnosti. Ja sam s gradonačelnikom već i danas razgovarao. Pred nama je sada proces rušenja na prostoru sjevera ovoga grada, dakle i u Čučerju i na prostoru Markuševca, kako bismo išli doista ubrzanu obnovu pojedinačnih obiteljskih kuća. I uvjeren sam da ćemo u idućih mjesec dana već započeti gradnju 7-8 takvih zamjenskih kuća, što će predstavljati veliki iskorak ako znamo da u proteklih evo, skoro 3 godine nismo imali niti jednu zamjensku kuću. Imali smo značajne i kompleksne obnove, prije svega konstrukcijske, koji su u međuvremenu ili realizirani ili su u realizaciji, kao što je ova malo prije spomenuta u Ilici. Imali smo veliki 2000, čini mi se, i 300 dekonstrukcijskih obnova, ali očito da su sve oči uprte u rušenje i gradnju zamjenskih zgrada. Zato, evo, mogu reći da ćemo kroz ožujak mjesec nastojati otvoriti gradilište na potpuno novim zamjenskim kućama i na taj način krenuti u bržu realizaciju same obnove.